novci, ljudi, ja sam Johnny, a vi da vaši na Johnny Vene kanal, gdje ste vre pobjede moja kod vas, kako ste radost, da ste mi fini opušteni, nadam se da vi uživate u životu, da je sve lepo kod vas, dajte ljudi da nazdravimo, ja nazdravljam sa čajem, vi pišite u komentarima sa čime vi nazdravljate. Danas, specijalni ljudi, čaj od Žalfije, znači nešto jače u životu nisam pio. A danas je također jako specijalan dan. Danas je, ljudi, najbitniji dan u vašim i mojim životima. Danas idemo po prime ikonu Kejna, znači Kina. Ako ga ne dobijem, ljudi moji, bit ću pre svega tužan. I vjerovatno ću narednih 40 dana nositi crninu kao da mi je neko umro. <laughs> šalim se, šalim se, ne, ne daj Bože, ne daj Bože. <laughs> Idemo po, po tog prajma više, moram da uzeti tu prajm ikonu. <laughs> Ajmo da ljudi u Fifici Mobile, moram ljudi ovo da ispričam. Ja, aj sad odem da, na WC da izvršim veliku nuždu, završim vam ja ljudi veliku nuždru i odem u kuhinju da sipam još malo čaja. Ja, brate, vidim nešto se kuva, naš, ono, iskontam ljudi da sam ostavio upaljenu ringlu i da je na to bio čaj i čaj je ispario, tako da čaja nema, ostalo mi nešto malo čaja od žalfije. <laughs> a, a ja se smem, a mogu sam kuću da zapalim. Nemojte ljudi ovo da radite, nemojte da ostavljate upaljene ringle. To, to samo mogu prasionaci kao što sam ja. Kaka sam ja debil, majko, mila rođena, jeote. Znači, strašno, da strašnije ne možeš biti, je. A danas radimo najbitniju stvar u vašim i mojim životima, znači danas idemo, znači daj Bož da dobijemo u Prime ikonu, znači Prime Kina, ljudi, samo da im koliko košta, znači Prime Čeh, možemo da dobijemo Kina, Čeka ili Del Piera, iskreno, ja samo puca na Kina, to mi je jako, to mi je toliko važno da je to strašno. Idem samo na market da vidim koliko koštaju ti igrači, iskreno, jako me zanima koliko koštaju, znači idemo program, Program, Nacional Hero, ne znam će sad ovdje biti National Hero ikone. Neće, naravno da neće biti National Hero ikone. Samo da vidim koliko, ja, vidi, brate, je za košta 180 milijuna. Zamisli njega dobijem, brate. Lik košta 180 milijuna. Da li je to moguće uopšte? Da li je to? Icon, icon, stavit ćemo icon i stavit ćemo ovaj event. Znači, tre... samo da vidim koliko koštaju. Uh... Kids košta 134 miliona. Ljudi, ako bi ja kupio, ako bi dobio kina, da prodao ga odmah za 140 miliona i kupio bi ljudi za 50 pekova za nestu i otvarao bi, znam da se ne isplati, ali to bi radio sigurno. De uh, Del Piero 19 i Čeh 24, iskreno, ako ne dobijem Kina, volio bi Čeha da dobijem, makar da ga prodam za nekih 24 miliona, čisto da nešto zaradim iz ovog eventa, brate, mili, čovjek ništa ne može da zaradi iz ovog eventa. Tako da idemo polako da otvaramo ove paketiće, ove poklone, <laughs> ove poklone, <laughs> i dalje ljudi razmišljam kako sam mogao kuću da zapalim. Pišite u komentarima da li se vama desilo slučajno da i trianglo ili tako nešto. Meni se ljudi jednom desilo kad sam kuo mleko, mleko isparilo, majko rođena, znači ona, ona kako se zove šerpa od mleka, brate, znači unutra bilo crno, ugljenisalo se jedan kroz jedan. Da li se to ljudi vama reka dešavalo, ljudi? prvih 100.000 coinsa, idemo dalje, prvih 100.000 coinsa, inače, sad ja kad budem ovo sve završio otvaranje i to sve, ja ću ljudi pokušati još jednom da skupim 150.000, ima dovoljno dana, znači imam nekih 10 dana, za 10 dana je to apsolutno moguće, i onda, brate, opet da probam da otvorim, na primjer, Kina ili tako neku ikonu, jako bi volio iskreno dobijem Kina, znači, ta, zamisli tih 134 miliona, zamisli da ga dobijem, brate, mili, uf, znači uložio bi pola para odma ljudi, investirao bi u nestu, znači nije ni bitno i onda dobijem slučajno nestu, i kad dobijem nestu prodanga za 600 miliona, pa onda bi, brate, znači ono, to bi bilo ludilo, ali to je samo bajka i moja bašta, tako da to će se sigurno desiti, ali znaš kad, nikad, nikad se ređe desiti. Znači ja teški baksu, šta sam sad otvorio, silvere, idemo 25 bustova, ima i gemovi, odlično, nisu loše ove nagrade, pišite u komentarima da li ste vi ovo otvorili i šta ste dobili, da li ste dobili Kina, Čeha, ko zna, razumijete, ili vi mene razumijete, <kuh> idemo ovo otvorimo. <kuh> 250 gamesa, 250 gamesa, fino, nije loše, može bolje, puno bolje može. Uh, gold player, ajmo, 5,70 plus igrača, znači tu upadne, brate, gledaj ovo, upadne walkout. <laughs> Sad je dilema koga ću da Levija ili, ili Jacksona. Ajmo, eci, 5 pec. eci, peci, peci, peci. <laughs> peci, peci, peci. <laughs> idemo, idemo na, na, ajde na tebe, Levira Levira sam uzajde ajde, ko da je bitno, iskreno. I ovako, ajde, to je to, Levir, milijon i idemo dalje. Zamisli da može i gore i dole da se uzme. Pa to bi bilo još bolje, ono, glupo je samo što može da se uzme jedan, naš, ono, kao, 200.000 coinsa. Ovo je lepo, ovo je lepo, kojim se poštujem, kojim se ljudi izuzetno poštujem. Coins su najbitnija stvar. Idemo ovaj, Volt uh, token, Volt ticket token, kako se već to zove. Koliko sam tu otvorio? 50. Nije ni to loše. Koga ću sad ovdje. Iskreno, bolji ova bola. Idemo na bolu. Diabola. Bola, diabola. Idemo na mađara. Mađar je najbitniji. Ajde, dobro. Nije nam, nije nam bitna ni... Aj, kad smo već tu, ogledat ćemo animaciju. Je dobio sam rajtmida! Mađarska! Do bola! Dobio sam čovjek koji se zove bola. Do bola, e. Eh. 2 milijona do bola košta, nije loše, brate. Do bola, ona, dva miliona, tako da, uopšte nije loše. Šta ovde ima? Šta ovdje, Alaba i Pff, Baš te mi vas dojice trebali. 300.000, pa ovo je lepo. Ovo ne može i da se uzme, ovo je lepo. Ovo je interesantno. Valjda ću uzeti makar 2 miliona coinsa i dobijem, na primer, lupam, mislim, dobijem kina, razumeš? Prodam ga. Ali neću ga dobiti, sigurno, znam da ga neću. Zna. Nemoj da malerišeš, nemoj. Budi pozitivan, Johnny, razmišljaj pozitivno. Što ti pozitivno razmišljaš, to je sve više negativna priča. Uh, koga ovdje imamo? Kalba i ovaj McKenny. Ajmo, McKenny, otvori McKenny, jedan od najdražih igrača. M Loma Gregor ili, M kako se je zove čovjek? McKlen, McClane, nikad nisam čuo za ovog. Jedan od dražih igrača, nikad nisam čuo. Evo ga ljudi, blizu smo, blizu smo. Dizuse, se! u brot ode, nisu loši coinsi, realno, nisu loši coinsi. Dizuse, sad je vrijeme da pomažeš. Isuse, nisu se boži! Vidi 60 plus 25 igrača. Opet će mi klub biti pun. Brate, ja više ne znam gdje ću s tim silverima. Majke mi mile rođene. znači ja ne znam više gdje ću s tim silverima. A. Kako sam ih dobio? Ništa sad pošto gle koliko ih je majko rođena i, i, i milion coinsa i ostane nam ovo, jau majko, jau majko, milion coinsa i ostane nam ljudi ovaj pek. Idemo ljudi. Idemo draga moja familiju, iskreno jako bi volio da dobijem prime Kina, može i Čeh, samo da ne bude Deo Piero. Sad će namjerno biti Deo Piero. Ajmo, znači molim te jej, molim vas FIFA vogovi, dajte mi Kina ili Čeha, ko Boga vas molim. Ajmo ljudi, otvaramo ovaj ludi nacionalni pek, idemo po Kina ili po Čeha. Ajmo Kin, molim te FIFA i jej, molim vas, dajte mi nešto brutalno. Uff. Uf, igrao sam ljudi za ovo, trudio sam se, mučio sam se za ovo. Ajmo, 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 ne da gledam, ajmo, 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 volim te, volim te, molim te, volim te, te, Čeh, Čeh, a? Čeh, okay, pa okej, okay. pa Čeh, ajde, može, okej, Ok, okay pravim Čeh, nije pravim Čeh, ali Čeh, Sto Čeh, 107 Čeh, <coughs> može, nije loše, moglo je ljudi gore da bude, tako da ajde, 24 miliona, ja ću ga sad odmah prodati, ili mislim, ono, otvarat ću još jednom 150.000 i sada kod ovih NDA Pjera imat ću sigurno ljudi još jednu šansu. Znači, ne znam, sad ću vidim koliko traješ event, koliko tu mogućnosti. Prvo ću ljudi da odradim jednu jako bitnu stvar, znači jednu jako, naj, najbitniju stvar. Aj, njega ćemo, nije ni bitno. Njega ću ljudi da podignem na 20. rang znači da ga rank kapujem. Ajmo. Jel mi neko rekao ako ga rank kapuje na 20. rang da će mi fazon kao, kako se zove, otići rating na 130, pa ajde to da proverimo. Pa nije mi otišao rating na 130. Nije mi otišao rating, pa vi mene lažete. Pa vi mene konstantno lažete. Ma strašno. Ovo je strašno, sad ste me slagali, brate za medalje. Ajde da ga podignem na 21. rank, ja će onda slučajno otići ekipa. Ajde, ajde, ajde da ga rank kapujem, brate, mili. 21. rank, 112. Vi ste mi rekli će mi otići ekipa na 100, nije mi je ekipa na 130. Slagali ste me, svi žive u komentarima. Užas, užas koliko lažete. <laughs> šalim se, šalim se. Uh, nešto sam htio, nešto sam htio, sam totalno zaboravio što sam htio. Ubi boga u meni ako znaš što sam htio. Da, htio sam da prodam... Mm, Drogba je 58 miliona, Mbappé, Martinezit 32 miliona, koliko je Čeh? Čeh je trenutno 24 miliona. Ok, ok, prodajemo Čeha. Eto, dragi moji ljudi, odlučio sam da prodam Čeha i ovog 103 šoltera, jer čovjek košta nekih 8 miliona, tako da mislim da sam ja sad za danas uh, profitirao nekih 30 miliona. I plus prodao sam Klajverta kojeg sam kupio. Kupio sam ljudi Klajverta, <laughs> ne Klajverta, ono kuj, kuj, kuj kako se zove, ona 100 sedmica Kiro. Kupio sam ga ljudi za nekih, e, imao sam jednog, jednog sam prodao, <laughs> pa sam uzeo pare i onda sam kupio e, dvojicu i jednog sam sad prodao za 27, jednog sam kupio za 24 milijuna. Prodao sam ga za 27, a drugog ću još da čuvam, ne znam, ljudi, možda će se prodati, neće, pojma nemam, tako da e, Šolter, ček idemo prodaja. Nadao sam se više, majke mi, nadao sam se više, ali ajde, iskreno ček nije loš. Uh, evo ga naš ovaj, <clears throat> uh, dobro, pobedili smo, okej, okay. 138 miliona, mislio sam ću imati više, e, mislio sam ću imati više, ali nema veze, dragi moji ljudi, to je to, vi pišite u komentarima šta ste vi dobili, čekaj da mi možda odimu da otvorim 92 onog prima, imam ljudi, ajde, aj što da ne, aj što da ne, u stvari ne, to će dostaviti za sljedeći klip, ne, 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 za sljedeći klip, peko openinga, nana. Na. <clears throat> Ne znam ljudi, ja, ja mislim da ću ja ljudi moći, čekaj samo da im koliko traje event i da izračunam neke stvari, ja trenutno koliko imam ovdje, imam 16 ovih komada, tako da ću sigurno danas doći 1500 puta 16, <laughs> sigurno to neću izračunati, sigurno ću negdje doći, tako da mm, 10 dana, hm. 10 dana svaki dan ono treba da odigram ne znam koliko, ali 10 dana, koji je danas? Daj 23. ili 22. a imam 10 dana. Hmm. Valja ću uspeti. Valja ću uspeti uh, ponedeljak 23. Ponedeljak 23. i još 10 dana, tako da valja ću uspeti da skupim još 150.000 i da otvorim. Čekaj da vidim u stvari da se se Makt i prodaje. E pa moguće čak i Maktominaja prodati, tako da <laughs> njega će, vrlo, transfer ništa, stavio sam i Mektomina na transfer, pa ako se proda, proda se, moguće da će se prodati. Tako dakle, da, ono, nemam pojma, nisam loše zaradio, ali mogao sam puno više, iskreno potruditi ću se da dođem do još jedne ikone, tako dakle, da, mi se vidimo u sljedećem klipu, hvala što ste gledali, pratili, uživali, kako god, veliki pozdrav, ćao. Mogao sam, vrate, dovijem kina. Da sam dovio kina, vrate, polupo bi sve. Sad ću morat da nosim četras dana crninu, ko da bi nek umro. <laughs>